za sve i kogod je zakucao na njena vrata, svakom pomoći. Ako nije pomoći, bar je pokušala pomoći. Zato mi je teško ovaj dan, evo, došla sam da se oprostim od nje i da kažem posljedno zbog i da će me uvijek platiti. Će li bolnica više ikad biti ista, prosim, gospođo? Pa čujte, život ide dalje, mi raditi moramo, život neće stati, ali to ćemo vidjeti sve. Bolnicu, način na koji funkcionira i način na koji je organizirana, njen odnos prema djelatnicima, zapravo i prema svima koji su obratili za bilo što. Teško mi u ovom trenutku govoriti kad je Dušan nabijena emocijama. Zapravo siguran sam da smo ostali bez jedne iznimno dobre žene.